Vrijeme i pravovremenost gnojidbe su među važnim komponentama za uspjeh poljoprivrednih kultura. A svakako kad su u pitanju gnojiva s kontroliranim otpuštanjem ili CRF. CRF su granulirana gnojiva, prekrivena fizičkom membranom kako bi se izbjegao gubitak hranjivih tvari i time poboljšala učinkovitost korištenja hranjivih tvari. Standardno dugovječnost ICL CRF-a navodi se na temelju otpuštanja pri konstantnoj temperaturi od 21 Celzijevih stupnjeva. Nakon nanošenja, oslobađanja obloženih hranjivih tvari se iz dana u dan upravlja temperaturom tla. Ovisno o regiji u kojoj koristite ICL CRF, lokalne temperature tla mogu biti različite, a time i otpuštanje i dugovječnost u vašim uvjetima. Stoga ICL predstavlja CRF Timer, aplikacija koja pomaže poljoprivrednicima da razumiju preciznost u ispuštanju hranjivih tvari tijekom vremena. Stvoren u suradnji s više od 400 meteoroloških postaja dostupnih u 48 zemalja u 7 regija. CRF Timer će lako i precizno pratiti oslobađanje hranjivih tvari na temelju vaših lokalnih temperaturnih uvjeta. CRF Timer je posebno razvijen za sve ICL proizvode koji sadrže njegovu IMAX release tehnologiju. Samo nekoliko dodira označavajući zemlju i najbližu meteorološku stanicu u vašem polju, odabirom proizvoda koji ste koristili, njegovu dugovječnost i datum primjene, CRF Timer će pokazati koliko je hranjivih tvari do sada otpušteno i koliko još uvijek ostaje i dostupno za ostatak razdoblja rasta. Dakle, lako je, zar ne? CRF Timer se također može koristiti izvan sezone za planiranje unaprijed i provjeru koja CRF dugovječnost najbolje odgovara vašem usjevu i uvjetima. CRF Timer. Određivanje vremena dostupnosti hranjivih tvari vašeg gnojiva s kontroliranim otpuštanjem.